Majko Božja Bistrička, ti si u svojoj majčinskoj dobroti odabrala u našem Hrvatskom Zagorju mjesto koje se po tebi zove Marija Bistrica. Tu se časti tvoj čudotvorni lik. Tu je tvoje svetište u kojem svu djecu svoju obasipaš svojim milostima. Tu liječiš duhovne i tjelesne rane zemaljskih patnika i ispunjavaš želje onih koji se pouzdano k tebi utječu. Ti poznaješ sve moje duševne i tjelesne potrebe. Tebi sam se kao Božjoj i svojoj majci odlučila moliti, otvoriti svoje srce i izraziti svoje želje. Time Isusova i moja majko, koja u svojoj dobroti nikada nikoga nisi od sebe odbila, milostivo slušaj i usliši. Amen.